Lijep pozdrav svima u još jednom izdanju emisije Na dnevnoj bazi. Danas govorimo o aktualnim studentskim temama u gradu Dubrovniku, a o tome razgovaramo sa našim današnjim gostom, studentom i članom studentskog zbora Sveučilišta u Dubrovniku, Tonijem Jurićem. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan tebi, Bruna, i dobar dan svim gledateljima i gledateljicama Libertas televizije. U tijeku je drugi semestar ove akademske godine. Što se događa na sveučilištu da su studenti aktivno uključeni u to i zapravo nakon ove dvije, još uvijek smo u pandemijskoj jednoj od godina, ali nakon ove protekle dvije koje su bile zapravo iznimno turbulentne što se tiče učenja i praćenja nastave i nekih aktivnosti, koliko se sad situacija poboljšala? Ja mislim da napokon ulazimo u razdoblje kad se sve budi, taman je proljeće i ovaj tu ljetni semestar 2022. godine je taj novi početak kada možemo reći da se sve vraća koliko toliko u tu normalu, da možemo reći da ponovno imamo studentski život, da imamo studentske aktivnosti i da jednostavno se vratilo to u nešto što nismo imali godinu i pol dana. Studenti koji su sada recimo na drugoj godini fakulteta, oni godinu i pol dana nisu imali taj studentski život kojeg sam imao ja, kojeg si imala ti. I sada tek kreću te aktivnosti, te manifestacije koje su bile dugi niz godina u Dubrovniku, koje su bile jednostavno na stanci, kako zbog mjera, tako i zbog situacije u svijetu. I nadam se da do godinu ovo vrijeme više nećemo se morati niti osvrćati o tome šta je bilo, nego samo šta će biti, pa ćemo tako to danas imati priliku i malo spomenuti. Vjerojatno i studentski dom sad već malo življi. Apsolutno, možemo vidjeti punu terasu u studentskom kafiću, menza je tu, informacija također tu iz prve ruke da su zatraženi, da se moli popuste mjere u studentskim domovima, da se i tu malo više normalizira situacija po tim nekim stavkama koje su do sad kočile naša svakodnevna druženja i mogućnosti što smo mi tu mogli imati za neke aktivnosti. Tako da sad je taj prvi korak da sve bude 1.10. sljedeće akademske godine po starome. Taj studentski dom je sad već određeno vrijeme u funkciji. Kako su studenti zadovoljni njime? Studentski dom kao studentski dom uvijek ima prostora za napredak. To se sve može riješiti naravno u razgovoru, ali ako ćemo sad pogledati u jednu osnovnu razinu, najbitnije je da studenti ne moraju se sad brinuti u 6. mjesecu hoće li oni biti izbačeni ili neće. Studenti mogu biti tu do 1.7., mogu tu doći 1.9. i mirno izvršavati sve svoje akademske obaveze. Jedna problematika koja je tu bila uvelike na sveučilištu u Dubrovniku, što studenti jednostavno su morali na svoje ispite dolaziti iz drugih gradova, morali su putovati busom, morali su gledati gdje naći krov nad glavom kako bi oni odradili te ispite, i studentski dom je sad riješio tu problematiku i mi smo sada mirni po pitanju tih ispita i svega. Naravno, tu su uvijek neke stvari koje se mogu malo uvijek korigirati i popraviti, ali ja mislim, s obzirom na situaciju, recimo što je bilo na početku ove akademske godine, kad je bilo malo priče o studentskom domu, i sada da je uvelike se napredovalo, da je puno više diskusije, da puno više razgovora, i treba naravno kad je red da se kritizira, ali tako treba sad i pohvaliti upravu, i stvarno što se toga tiče, sada ide se na bolje, u konstantnoj su komunikaciji sa studentima i nema se sad za ovo posljednje vrijeme ništa zamjeriti, da pače ima se može samo pohvaliti neke inicijative. Mi ćemo malo detaljnije o studentskom životu u Dubrovniku nakon jednog predaha. Ostanite s nama i nakon reklamnog bloka. Natrag smo u studiju. Naš gost je predstavnik studenata, Toni Jurić. Trenutno u Dubrovniku ima zapravo i Erasmus studenata. Idu i naši studenti na Erasmus. Ti ćeš također otići na Erasmus. Koliko je to zapravo dodatna nekakva vrijednost studiranju i koliko studenti u Dubrovniku imaju opcija za ići studirati negdje u Europi? Mobilnost studenata je izrazito bitna u fazi školovanja. To Europska unija pogotovo potiče i promiče ove godine kada su naznačili da je to Europska godina mladih, gdje je cijela fokusirana na toj mobilnosti, na stručnim praksama i da se vidi van svoga grada, van svoje države. Dubrovnik kao sveučilišni grad nudi odličnu priliku studentima da dođu vamo i stvarno smo među popularnim lokacijama, jer svake godine ima gotovo 100 internacionalnih studenata. Doduše nisu svi na sveučilištu u Dubrovniku, neki su na privatnim sveučilištima, ali što se tiče same lokacije, Dubrovnik je tu poželjan. A što se tiče odlaznih studenata, skoro svi koji se prijave imaju priliku otići, jer nas nema puno. Svega 1.500 studenata u Dubrovniku, što znači da svatko tko se prijavi ima priliku otići. Ove godine, za sljedeću akademsku godinu, se prijavilo nekih 20-30 studenata.
svi će imati priliku otići. Naravno, neke su zemlje malo više popularne, neke su malo manje. U nekima treba pripaziti jel se tu priča na engleskom, jel se ne priča na engleskome, ali vjerujem da svako može naći priliku za otići negdje u Europu na jedan semestar, na godinu dana, što god poželi. Naravno, tu recimo iz osobnog primjera, ja se tu možda malo sebi kompliciram život jer idem je biti ići na lokaciju koja nije potpisan ugovor, ali naravno postoji mogućnosti da se potpiše ugovor sa nekom ustanovom koja već nije među državama na listi. Mm-hmm. Tako da stvarno jedino što je bitno je želja za daljnjim studiranjem i želja za napretkom, a naravno uvijek dobro dođe staviti na svoj životopis da ste živjeli pola godine vanka, da ste iskusili kako živjeti u nekoj drugoj državi i nekom drugom gradu i studirati u nekom drugom gradu. Ali u svakom slučaju svi studenti koji možda razmišljaju o odlasku na Erasmus mogu se svakako obratiti studentima koji su već bili na Erasmusu, ali i ostalim studentima koji su malo možda involviraniji u sav taj proces. Apsolutno. Jedina mala napomena, natječaj za recimo jesen je završen. Ponovno bi trebao biti na jesen otvoren za proljetni dio godine. U slučaju da bude mjesta, za sad je uvijek bilo mjesta, ali opet to treba pratiti stranice UNIDU International na internetu i na Facebooku. Ali što se tiče samih informacija, tu je jesen Dubrovnik koji je stvarno prepun Erasmus studenata, kao i studenata lokalnih koji su volonteri, a koji su već bili u Europi i iskusili to studiranje vanka i mogu dati te informacije iz prve ruke, pogotovo jer većina idu na te popularne lokacije gdje će vjerovatno i veliki dio naših studenata završiti. Vratit ćemo se sada još na život studenata u Dubrovniku. Često se i još i prije izgradnje studentskog doma zapravo mogle su se čuti razno razne kritike na doslovno sve segmente studentskog života. Od prehrane studentske, od smještaja, obzirom da doma nije bilo, pa do nekih drugih situacija. Kako sad studenti koji nisu iz Dubrovnika, koji su došli ovdje studirati, gledaju na sve to? I dalje možda tu su neke stavke koje bi trebale popraviti da je manjak sadržaja, ali evo sada ISN Dubrovnik i studentski zbor rade razne aktivnosti. U nekima se mogu sudjelovati naravno svi, ali morate biti svjesni ako ćete ići na aktivnosti ISN Dubrovnik da će to biti s internacionalnim studentima, što je opet odlična prilika za vježbati engleski jezik. A što se tiče samog recimo studentskog zbora sveučilišta u Dubrovniku, vratili smo zabave četvrtkom sa jednim lokalom u gradu. Također ISN Dubrovnik nudi studentske zabave, tako da je to dva izbora kako provesti recimo taj studentski četvrtak što nije postojalo dvije godine. Tu su naravno i neke druge razne aktivnosti koje su u sklopu i sveučilišta i opet ISN-a što se rade zajedno ili odvojeno, od večeri društvenih igara, od akcija darivanja krvi, od nekih sportskih događaja. Jednostavno, samo se treba malo involvirati da upalite Facebook i pogledate koji se događaji nude. Naravno, dosta se toga sazna da vam prijatelj kaže ili neko, i upravo je zato lokacija studentskog doma odlična gdje se najviše informacija može dobiti jer i svi u kakvu kafiću, tako i u menzi pričaju o nečemu što će raditi za vikend i tako će se naći neka aktivnost. Naravno, tu isto tako, je li može biti više aktivnosti, uvijek može biti više aktivnosti, ali s obzirom na trenutačni odaziv, više aktivnosti će tek dolaziti u budućnosti, jer se još mora malo među studentima upaliti ta lampica da se i oni sami aktiviraju i da oni sami potaknu, nebitno ili preko studentskog zbora ili preko nekoga drugoga, da imaju ideju, da žele nešto napraviti, pa će onda dobiti i podršku koju im treba za realizaciju toga. To se može i preko projekata koji se prijavljuju na studentski zbor. Natječaj je završen. Kakav je bio odaziv ove godine? Odaziv je bio odličan usporedbi sa zadnje dvije godine. Preko 18 se bilo prijavilo projekata. Neki su morali biti odbijeni zbog nedostatka papirologije, ali ostali su svi prihvaćeni i u praktičkoj cijelosti, što ne znam kad se zadnji put dogodilo kako sam ja u studentskom zboru. Zato što su bili kvalitetni projekti. Naši studenti će ići na razne konferencije po Hrvatskoj, po Europi. Također će se u Dubrovniku organizirati jedna konferencija na kraju godine, što je izrazito važna za recimo za studente odjela za komunikologiju. Organizirat će se jedno ili dva predavanja što su studenti inicirali kod drugih profesora da ih dovedu u Dubrovnik, da se nešto može čuti više. I naravno, to su neke manje aktivnosti koje su definitivno da se podrže od studentskog zbora više nego prihvaćene. Tako da što se tiče tih projekata, oni su sada tu prošli, bili su. Mi se nadamo da kad dobijemo novac od ministarstva, da će biti tu još novaca za napraviti još jedan natječaj izvanredni, tamo za drugi dio godine, pa da se podrži još više tih studentskih projekata i da se onda naravno zaživi i da se može reći da je Dubrovnik studentski grad i da to sveučilišni grad i da ima stvarno sadržaja za mlade.
To su projekti koje su studenti prijavljivali, koji će se realizirati preko studentskog zbora, sredstvima odobrenim od ministarstva i ostalim kanalima. Što je sa studentskim zborom direktno, što vi sve organizirate? Mi smo trenutno sada se zakotrljali sa ovim nekim manjim aktivnostima. Primjerice, jučer je odrađena akcija darivanja krvi, to nismo odradili odavno. 34 studenta su bila došla, 27, ako se ne varam, su uspješno dali krv. 9 studenta je prvi put dalo krv u svom životu, što je iskreno hvale vrijedna akcija i stvarno smo zadovoljni sa odazivom, ali taj odaziv naravno može i mora biti veći, pogotovo kad je pitanje recimo darivanje krvi, i vjerujem da ćemo ponoviti tu akciju ponovno. Svi koji su došli dobili su neki prigodni poklončić od studentskog zbora, hudicu, majicu sveučilišta, čisto da njihov trud ostane, kako se zove, zabilježen. I još jedan put hvala svima što su došli i što su se odazvali. To je ovako recimo što je bilo tu. Za vikend smo imali, bili bukirani, došla je bila sjednica Hrvatskog studentskog zbora. To je ono čemu se možemo taknuti kasnije jer se pričalo o jednom vrlo važnom zakonu. Vratili smo studentske zabave koje su sada četvrtkom. Biće košarkaški turnir 3x3. Sportski dan sveučilišta u Dubrovniku će biti u 5. mjesecu. I možda nešto što je još uvijek u povojima, ali već mogu malo dati naslutiti. Kad bude promocija, kad bude zadnji dan predavanja, želimo zaokružiti cijeli ovaj semestar i s time nekako jednostavno napraviti taj prvi korak za sljedeću godinu, da zaokružimo godinu i s jednom zabavom, s jednim koncertom, i nadamo se da ćemo to uspjeti realizirati, da sve studente počastimo i jednostavno tako uđemo u ljeto. Kad je država smanjila PDV na higijenske potrepštine za žene, otprilike u slično vrijeme i studentski zbor odlučio postaviti sve to u zgrade fakulteta, to jest u zgrade sveučilišta u Dubrovniku. Da, to je zapravo krenulo sve na nacionalnoj razini sa Hrvatskim studentskim zborom. Trenutnači predsjednik Neven Pintarić, on je to imao u svojoj kampanji kao nacionalni projekt. To je prošlo na nacionalnoj razini i mi smo kao studentski zbor sveučilišta Dubrovnik već 11. mjesecu počeli pričati o tome. Sad smo oformili radnu skupinu. Sad jedino što još treba ići u nabavku materijala. Što to znači? Da će svaka zgrada sveučilišta, ima ih 3 u Dubrovniku, praktički u svakome WC u ženskome dobiti kutiju gdje će imati te osnovne menstrualne potrepštine za žene, jer neke kolegice možda nemaju financijska sredstava za to kupiti, što je nažalost porazna činjenica za cijelu državu, ne samo za grad, ali naravno za stani pani. Jer isto tako kad se najmanje nadaš, takve stvari ti trebaju biti pri ruci. Niko za divno čudo, inače u Hrvatskoj zna biti problematika da uvijek se neko nađe ko će sporavati bilo kakvu ideju. Ovo je stvarno na razini cijele države kod svih sveučilišta prihvaćeno i provodi se jako brzo, tako da bi uskoro praktički svaka WC na sveučilištu trebao to imati. Naravno na Pomorskome, gdje su pretežito muški, neće imati svaki WC, ali će se znati koji će WC imati, jer će to biti naravno informirano i objavljeno gdje se to može pronaći. Tako da nema brige, to će se uvesti šta prije, nadamo se već do kraja ove akademske godine. Još jednom ćemo se kratko odmoriti. Nastavljamo ovaj zanimljiv razgovor i zanimljive teme nakon reklamnog bloka. Budite i dalje s nama. I dalje pratite emisiju Na dnevnoj bazi Libertas televizije. Naš gost u studiju i dalje je Toni Jurić, predstavnik studenata i dio studentskog zbora sveučilišta u Dubrovniku. U ovom prethodnom dijelu najavili smo neke aktivnosti koje nam tek dolaze. Spomenuo si i Dan sporta koji bi se trebao organizirati u 5. mjesecu. Znamo li već kako će to izgledati? Dan sporta se prije tradicionalno održavao sredinom 5. mjeseca, tako će biti i ove godine. U to će biti uključen i UNIDU alumni klub i samo sveučilište u Dubrovniku. To je zamišljeno kao dan gdje će se studenti družiti sa profesorima cijeli dan u nekoj sportskoj aktivnosti. Pretpostavljamo da će ponovno to biti nekoliko dvoranskih sportova. Biće naravno i par sportova koji se igraju na otvorenome i sve će biti zaokruženo sa koncertom i prigodnim druženjem. Naravno, sudjelovanje će biti besplatno. Mi ćemo tu se pobrinuti za hranu, piće, majice i samo je bitno pratiti društvene mreže kako sveučilište u Dubrovniku, tako i studentskog zbora, da budete na vrijeme informirani, da se može to popratiti, da se možete prijaviti. Bit će više nego dovoljno aktivnosti. 2019. kad je to bilo zadnji put, Gospino polje je bilo puno studenata, ali naravno mi želimo da to bude još više, još više, još više. Za početak da se aktiviraju i recimo internacionalni studenti koji su
vjerovatno najaktivniji studenti, jer oni su došli u drugi grad i moraju si naći način da si popune vrijeme, a to je jednostavno odlična prilika. Ali dobro, svim ovime što smo nabrojali u ovoj emisiji postoji zapravo jako puno kanala preko kojih studenti mogu i doći do informacija, ali i do druženja i nekih korisnih zapravo stvari. Spomenuli smo jedan seminar koji bi se trebao držati krajem godine za studente komunikologije. Riječ je o seminaru svih studentskih radija. Ove godine bi to trebao biti Dubrovnik povodom jednog jako lijepog rođendana. Da, studentski radio, oni idu 15. rođendan slavi. Ponovno dvije godine ove konferencije nije bilo i prigoda je da se ona ponovno aktivira, vrati gdje drugdje nego u Dubrovnik, u jedan od gradova začetnika same te konferencije, toga seminara, pogotovo zato što sada 15 godina sveučilišni radio slavi, to je ona velika obljetnica. Jednostavno ima tako studentski medij koji je 15 godina tu, koji je oformio veliki broj novinara kako na lokalnoj, tako i na nacionalnoj bazi. Treba proslaviti na pravi način, a sada pogotovo kad imamo mogućnosti studentskog doma gdje se može smjestiti dio sudionika, kad imamo više prostora za organizirati neke stvari što prije nismo imali, jednostavno ovo je ta odlična prilika kada se sve probudi da zaokružimo godinu s time. Koliko je studentski radio i ostali studentski mediji, kao na primjer Unidu televizija, sve popularniji i popularniji? Jesu li studenti više zainteresirani za takve aktivnosti? Sad je problematika što možda studenti, kako nisu bili ove dvije godine toliko po zgradi sveučilišta, možda se nisu osvijestili da to postoji među njima. Naravno, profesori to na predavanjima spominju i studenti komunikologije su svjesni da će oni morati prije ili kasnije obaviti jedan dio prakse na studentskom radiju ili studentskom televiziji prije nego što dobiju svoju diplomu, ali stvarno je šteta ako ste student novinarstva i odnosa s javnošću da vi niste proveli jedan dan u studentskom mediju, jer kad vi završite to fakultet, kad dobijete tu diplomu, vi se nećete imati po čemu istaknuti od nekog vašeg kolege, ali naravno kad ste vi tu bili barem godinu dana, vi ste imali priliku upoznat buduće poslodavce, buduće kolege koji vam mogu dati neki savjet, neki kontakt, da ćete puno lakše doći do tog prvog posla, a da ne spominjem to skupljanje iskustva i možda prebrođenje straha ako nekom od kamere, od mikrofona, od pisanja, od snimanja. I jednostavno tu je gdje se naprave te neki prvi koraci koji će biti puno lakše onda u budućnosti za započeti samu karijeru. Evo, studenti komunikologije možda imaju malo više približenu tu praksu obzirom da postoje studentski mediji. Što je s ostalim studentima? Zapravo jako dobar projekt koji se provodi na sveučilištu je tjedan karijera kroz koji oni zapravo nauče što nakon fakulteta. Možda dobiju nekakve smjernice od ljudi koji su i bili na tom sveučilištu pa sad rade u struci. Što je sa praksom ostalih studenata? Ovisno o odjelu, pomorski odjel ima dosta dobar program po tome pitanju. Neki odjeli su sad u promjeni svoga programa, recimo odjel za komunikologiju je to odradio prošle godine. Jednostavno sve učilište cijelo u gradu treba pratiti trendove vanka. Više diploma ne vrijedi kao prije, da on otvara sva vrata. Diploma je tu samo kao još jedna stavka na životopisu. Puno je bitnije jer moderni poslodavci te pitaju šta si radio, koji su projekti za tebe i šta mi možeš ponuditi. Diplomu može imati svatko, ali diplomu i praksu koju dobiješ tu zajedno kad se spoji, to je jedan lijepi proizvod kojeg definitivno možeš na tržištu rada sebe promovirati dalje i kroz sebe tako ostvariti dalje. Restauracija je recimo odlična kod nas što ima stvarno odličnu praksu i odličnu količinu stvari oni tu mogu naučiti i tu dolaze studenti iz svih dijelova Hrvatske. Dobro, ali to je praktičan fakultet. To je praktičan fakultet. Možda neki drugi odjeli to bi morali popratiti jednostavno da se više studenta upiše, jer iako je manje maturanata u cijeloj državi, Dubrovnik je tekako atraktivan grad, ima što ponuditi i jednostavno treba privući studente, a kako će ih privući ako nema kvalitetan program i praksu koju može ponuditi studentima. Tako je, sunce i more može svaki grad u Dalmaciji nuditi, ali treba se po nečemu istaknuti. Kad govorimo o studentskom zboru sveučilišta u Dubrovniku, bili ste i domaćini sjednice Hrvatskog studentskog zbora, to smo spomenuli na početku. Ono po čemu zapravo Hrvatski studentski zbor često istupa u javnosti posljednjih nekoliko tjedana su izmjene novog, to jest izmjene postojećeg zakona, a najčešće se tu ističe nekakvo smanjenje prava u smislu zdravstva i studenata. O čemu je točno riječ? Zapravo glavna točka cijelog tog zakona što je možda nama studentima najviše upalo u oko je što se studentima želi uzeti glas u Senatu. Zašto je to bitno? Zato što studenti mogu direktno utjecati tko će biti sljedeći rektor, tko će biti od profesora dalje promoviran na te neke veće.
ok, za taj dio ko će od profesora biti dalje promoviran na te viša zvanja, to nije niti bitno. To se u pravilu nikad niti spriječava, ali tko će biti rektor je izrazito bitno, jer to može cijelu viziju i smjer kroz sljedećih nekoliko godina sveučilišta odrediti. Iako studenti, jer napominjamo, svi su tu radi studenata, jer profesori tu nisu radi sami sebe, da nema studenata, ne bi imali odakle oni izvor svojih prihoda. I ako se studentima makne pravo izbora rektora, to se uvelike može dovesti do toga da se od nekog sveučilišta napravi, kolokvijalno rečeno, prčija. Zato što kad jedna osoba može onda zaposjest i kontrolirati svaki aspekt, možemo dobiti situaciju kao što je na sveučilištu u Zagrebu. Mi u Dubrovniku na sreću nemamo taj problem, ali se može stvoriti taj problem u bilo kojem gradu kada se studentima uzme pravo glasa. I sada se uvelike radi na tome da se studentima ostavi pravo glasa za biranje rektora i drugih bitnih stavki, ali recimo na to za biranje profesora viša zvanja će se zanemariti jer to nije toliko bitno, ali pravo glasa studenata je uvelike važno i toga su svjesni veliki broj profesora i neko mijenje profesora da se to ne smije dirati. Naravno, uvijek postoji ta neka manja struja koja gleda osobnu korist i kako će to proći, to ćemo tek vidjeti, ali u nekome slučaju to bi se trebalo znati već do kraja ljeta što nas čeka sljedeće akademske godine. Ministar Fuchs šeta po sveučilištima i objašnjava taj novi zakon, ali stav Hrvatskog studentskog zbora je jasan, oni su protiv toga, tu se treba naći nekako zajedničko rješenje i ja vjerujem da će doći do toga da studentima se neće uzeti glas u izboru rektora. Naravno, taj zakon, osim te stavke, se radi na tome da se studentska olakšica za porez promijeni. Tu je prijedlog Hrvatskog studentskog zbora da se digne sa 15.000 kuna na 22.000 kuna, jer se tu izračunalo otprilike ako student radi cijelu sezonu, ako student radi vikendom tijekom cijele godine sa nekom prosječnom studentskom satnicom i plaćom je 22.000 kuna, što također uvelike može pomoći studentima da se ne odjavljivaju sa poreznih kartica svojih roditelja, tako da roditelji mogu dobiti i dalje te olakšice, a da studenti mogu raditi, imaju svoj džeparac i naravno sebi financira studiranje. Vratit ćemo se samo još malo na odlučivanje studenata i njihovu ruku u Senatu. Koliko je realno važan taj glas studenata u Senatu, obzirom da znamo da su oni manjina u Senatu? Studenti imaju pravo veta na većinu odluka kako na razini odjela, fakulteta, pa tako i na razini sveučilišta. Tu je argument koji smo barem mogli pročitati po medijima bio da studenti će tu biti pod pritiskom, da im se može gubiti godina, da im se može utjecati na studiranje. Ali ja vjerujem da bilo ko od studenata koji je toliko eksponiran ne bi trebao se bojati za svoje studiranje, jer bi bilo stvarno sumnjivo da neki profesor ide nekog studenta iz studentskog zbora rušit, gušit, zaustavljat mu studiranje zato što mu nije dignuo ruku. Dobro, ali obrazloženje, znači države koja mijenja taj zakon je da bi možda to moglo utjecati na studiranje. Ja to dosta govori. Da su rekli da se to može utjecati na studiranje, da se studentu pomogne završiti fakultet, da mu se olakša završavanje fakulteta. Ali zapravo bi bilo, ne bi trebalo utjecati ni u kom smislu. U nikom smislu, zato što to su totalno dvije različite stavke. Mi tu samo predstavljamo glas studenata. Ja kao Toni Jurić, ja nisam Toni Jurić koji je tu došao u stručno vijeće ili u studentski zbor jer je meni se čefnilo i jer ja želim nešto napraviti sam za sebe. Ne, nego iza mene stoji stotinjak studenata komunikologije koji žele nešto promijeniti. Tako da je ta jedna osoba je samo prva na braniku i najeksponiranija od svih. Koliko, samo za kraj, koliko studente zapravo ulaze u studentski zbor i slična tijela radi osobne koristi? Za početak trebamo naglasiti da je studentski zbor ne politička organizacija, koja je studentska organizacija, koja se bavi studentskim problemima i treba odvojiti politiku od nje maksimalno. Dobro, ali znamo u kakvoj državi živimo. Naravno, uvijek će biti u studentskim zborovima članova stranke, ali mi ne smijemo po našem ustavu diskriminirati ljude zato što su stranci. Tako da samo treba biti pažljiv, naravno, onda u izboru tih predstavnika, da se zna tko je, šta je zastupa i ako je neko možda u stranci, ako je neko možda u stranci koja je pravomoćno osuđena da je kriminalna stranka, samo trebaju obratiti pozornost na takve članove da ne bi bilo nekakvih malverzacija ili nečega. Što se tiče sveučilišta u Dubrovniku, ja sam osobno imao takav strah, ali sve se riješi dijalogom, razgovorom i transparentnošću. Samo treba pozivati na transparentnost jer kada su stvari transparentne, onda nema nikakvih problema. Zvučiš kao većina naših lokalnih političara, nadamo se da nećeš u tom smjeru. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala ti na razgovoru. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Na dnevnoj bazi. Ostanite i dalje uz program Libertas televizije.